Na obali rijeke Orljave pod obrana Kadilja i Požeške gore smjestilo se malo pitoreskno selo Bečic, jedno od onih slavonskih sela u koje se ljudi vraćaju, u koje dolaze nove generacije. Kako je danas živjeti u ovom selu, reći će nam jedan od najstarijih stanovnika Bečica, gospodin Mato Šišić. Čika Mato, evo recite nam, koliko je ovo selo staro, po čemu je poznato i kako je danas ovdje živjeti? Staro je preko 500 godina. Ma danas je sasma drugčije. Ja sam svoje odživio, ne znam šta bi rekao, je sad kako je kom... Ima li mladih? Zdravo. Ima mladi. I ti mladi zasnivaju svoje obitelji. Adriana se sa svojom vratila iz obećane Švicarske u susjedno selo Ciglenik, ali ističe u Slavoniji je ipak ljepše. Pa jako lijepo, za djecu pogotovo, zato što su slobodnija nego recimo u gradu, imaju svoje dvorište, djece druge za igranje, svi su po cestama, nije ono da mora tražiti ili nešto, tako da mislim da je više djeci lijepo, ali i nama isto, jer smo isto onako, imamo svoj mir. Ruševne kuće zamjenjuju nove. To je znak da mladi ovdje dolaze, da život u Bečicu ima svoju perspektivu. Potvrdit će to i zamjenica načelnika Željka Čorak. Željka, kako je živjeti u Bečicu? Ima li ovdje perspektive za mlade obitelji? Apsolutno ima. Evo, to pokazuju i primjeri ove mlade žene sa svojom malom djecom. Bečic, jedno od manjih mjesta na području općine Orijovac, zauzima svega 2% površine ukupne površine općine Orijovac i danas ima, odnosno po zadnjem popisu stanovnika, negdje oko 118 živih i 53 obiteljska kućanstva, jel, u kojima žive ljudi koji se uglavnom, evo, kroz povijest bavili su se poljoprivredom, ali danas se ti smjerovi malo mijenjaju. Mladi su zaposleni u obližnjim tvrtkama, obrtima i poduzećima, ali dobar dio njih se još uvijek bavi poljoprivredom. U selu Bečic ima perspektive i za poljoprivredu. Jedan od svijetlih primjera mladih poljoprivrednika je i gospodin Vinko Pavić, koji, evo, vidimo, ima kome ostaviti u nasljeđe sve ono što stvara već dugi niz godina. Gospodine Vinko, evo, čime se vi bavite? Pa bavim se isključivo poljoprivredom. Više ne radim nigdje, prije sam radio. Sad samo poljoprivreda, radim negdje oko 70 hektara zemlje, imamo negdje do 400 komada svinja u tovu i to je to, sasvim dovoljno. Imam 4 djece, 3 cure i sina, evo, zadnjeg sad. Koji će naslijediti? Pa, nadamo se da hoće, da, vidit ćemo kako će sve biti. Pogled u budućnost sa stanovnicima Bečica je vedar, ali i s bogatim povijesnim nasljeđem. Ovdje je naime rođeno i puno znamenitih ljudi. Mato Mađar, profesor matematike, potom poznati agronom Mato Sudarević, pokojni dr. Mato Vukelić, liječnik i svojedobno slavonsko-brodski gradonačelnik, a iz susjednog Drenovca je pak dr. Andrija Štampar. I ova kapelica Svetog Ivana Krstitelja, sagrađena davne 1905. godine, na samoj granici između Brodskog i Požeškog kotara, danas dvije županije, nije mi je svjedok te bogate povijesti. Jedna od onako posebno specifičnih slika kad dođete u tipično slavonsko selo je sjediti na ovakvoj klupici. Baš pored mene je i jedna baka iz Bečica, baka Manda Mađar, koja, evo, dugi niz godina živi u ovom selu i najbolje zna koliko je vremena provela na ovaj klupici. Ovoj. 5 godina sam ovdje. Prije smo se okupljali pa smo sjedili ovako na jarcima pa se pjevali. I kad bi snijeg bio, onda bi gorsa pecare se spuštali na onim velikim saunama i sve. A sad to su mladi došli i te televizore i to se slabo i okuplja. A što se tiče povijesti Bečica, Marija Terezija je, to sam čula od našeg di Luke, on je to mi pričao kad sam došla ovdje, da je Marija Terezija išla barunu Trenku u Trenkovu. Onda tu su bile samo dve kuće. Onda tu je bila šuma. Onda ona tu od marala konje. I onda je rekla da je to mali Bečić. Što ima krstopuće ili za gore i za Pleternicu. Mali Beč. Mali Beč, da. Kaže, to je maj. Zato tako je naše selo dobilo ime Bečic. Jer je u vrijeme vojne krajine, kaže baka Manda, bio kao mali Beč. Danas zbog nekih nedostataka to baš i nije. Nemaju trgovine, a ni ugostiteljskog objekta. Pa dobro je živjeti u selu, samo je da ima neka autobusna linija ovako još za Brod i ne samo ova školska. To bi nam bilo potrebno. Zato što sad kad krenu djeca u srednju školu moraju ići u Maline na vlak ili Lužane na autobus, moramo ih voziti. Možda da se malo još igralište za djecu uredi, pošto ih ima mnogo, dosta je već i pokidano dolje i
voljeli bi imati svi mještani da imamo mjesni dom, to nam je želja velika. Selo od 100 i više stanovnika, kaže predsjednik mjesnog odbora, treba imati društveni dom. Nismo ga do sada imali, znate, za svaka kogod dođe na vlast, uvijek obeća se nema novaca, nema ovoga, nema ono, a mi nismo u mogućnosti sami da to napravimo, da provedemo, pa smo tu jednu malu prostoriju uz pomoć općine uredili tako za dok ne dođe nam jedna društvena prostorija. Mi ne tražimo dom, nego društvenu prostoriju. Općina je kandidirala na natječaj mjera ruralnog razvoja društveni dom za mjesto Bečici. Evo, iskreno rečeno, nadamo se pozitivnom odgovoru koji još uvijek nije stigao, ali trebao bi stići uskoro. Što se tiče dječjeg igrališta i ovih manjih infrastrukturnih projekata, radimo i na tome da sami nabavimo vozilo koje bi bilo na usluzi starijim stanovnicima koji ne mogu doći do liječnika. Sve češće su im potrebe otići liječniku. Radit ćemo na tome da iz nekog od europskih projekata nabavimo i samostalno vozilo koje bi bilo na usluzi upravo takvom tipu stanovništva. A ono na što su posebno ponosni, sve je bolja demografska slika sela. Jedino smo selo, mislim, u općini koji natalitet nije u minutu pozitivno. Znači, nemamo umrli, mi imamo par starih osoba, ostalo je sve djeca i mladi i ostaju. I bavi se poljoprivredne OPG, imamo sad dečki koji će se vratiti iz Njemačke koji bi želi raditi. Ali imamo dvije obitelji koji su došle. Kroz Bečić teče i Orljava, preko nje i evo prekrasan i dobro izgrađen čvrst most koje vjerujem ima i značenje za poljoprivredu. Dobro. Pa je, da, strojevi jesu sve veći i širi, ali za sad još nemamo toliko problema. Hvala Bogu, to su riješili prije par godina, bio je drveni most, sad je taj željezni i za sad nemamo nikakvih problema. Eto. I problemi u izlijevanju Orljave prilikom visokog vodostaja bit će riješeni, nadaju se Bečani, podizanjem nasipa. Ovdje je priroda prekrasna, zrak je čist, pa i sama rječica Orljava u kojoj se žitelji rado i kupaju. U Bečicu čuli smo, natalitet je jako dobar, u pozitivi su, a kažu da se rješava to sve na nogometnom igralištu. Evo, o čemu je zapravo riječ? Riječ je o tome što prije 25 godina ovo je bilo sve šikara. Mi smo uredili, na kraju za ovih 20 godina tu dolaze mladi bračni parovi sa djetom iz drugih sela, biciklisti, motoristi, autima. I tu, zahvaljujući njima, puno je djece napravite. Baš ovdje u prirodi, što mi je drago, što sam vidio, ti bračni parovi se vraćaju i kaže, vidim, pričaju djeci o svojem, gdje su bili, šta su, kako su. Zato je natalitet veliki u Bečicu. Priroda.